Maredo je svoje vjerne goste za 8. rođendan počastio delicijama s Roštilja te odličnom glazbom uz Maredo i Prestige band. Na novo uređenoj terasi pripremili smo za vas samo najbolje, a dobro poznata atmosfera nastavila se do ranojutarnjih sati. Jer s vama smo od 2008. godine i s razlogom smo sinonim za odličnu hranu i nezaboravnu zabavu uz glazbu uživo. Restoran i noćni bar Maredo Grill smješten je u neposrednoj blizini Ciboninog tornja te mnogih drugih poslovnih tornjeva i eminentno je mjesto brojnih poslovnih ljudi tijekom tjedna, dok se srijedom i vikendom mirni restoran pretvara u glavno mjesto za zabavu. Za vas pripremamo uvijek najbolje mazalice, ćevape, ražnjiće, pljeskavice, kao i ostala jela u našoj ponudi. Novouređena terasa s dječjim igralištem idealna je za razne proslave, krizme, krštenja, promocije. Jer dok se veliki zabavljaju, moramo i malim gostima osigurati mjesto za igru. Restoran i noćni bar Maredo Grill poziva vas da probate vrhunski roštilj, teletinu ispod peke te razna a la carte jela. A nakon dobrog roštilja da se zabavite uz glazbu uživo. Garantiramo nezaboravan provod.